Današnje spavače sobe sve rijeđe imaju jedno centralno rasvjetno tijelo. Dapače, rasvjeta je često raspršena u raznim dijelovima sobe ovisno o potrebama. I dok središnji luster možda i nije potreban, noćni ormarić teško je zamisliti bez pripadajuće svjetiljke. Ovo je jedan primjer takve svjetiljke koja se uklopila s ostatkom spavače sobe. Prljavo bijela boja sjenila dovoljno je neutralna da se ne ističe previše, a drveno postolje kao da je namjerno rađeno prema drvenom detalju na dnu noćnog ormarića. U svakom slučaju, elegantna i funkcionalna svjetiljka za noćni ormarić, koja se, osim funkcijom, ističe svojom neutralnošću, zbog čega je nije teško uklopiti u interijer. Osim na noćnom ormariću, rasvjeta je u spavačoj sobi potrebna i iznad ormara. A možda je najpraktičnija kad se nalazi unutar samog ormara. Tako taj komad namještaja možete seliti u bilo koji dio spavače sobe bez bojazni da on neće biti dovoljno osvjetljen. A kad je već ormar toliko moderan, zašto ne bi bio i ostatak spavače sobe? Ovi noćni ormarići dio su uzglavlja kreveta i blago su povišeni što daje prozračnost spavačoj sobi. A uz sve to, u sebi imaju i ugrađenu rasvjetu. Zato na posebne svjetiljke ne morate misliti. Ipak nisu svi ljubitelji modernog uređenja. Neki vole toplu klasiku. Za takve spavače sobe zasigurno će izabrati i klasične svjetiljke za noćne ormariće, koje se dodatno mogu isticati izradom. Ove koje djeluju pozlačeno dati će dozu luksuza spavačoj sobi. A da svjetiljke za noćne ormariće ne moraju dolaziti u paru, možete pogledati u sljedećem primjeru. Iste izrade, svaka u svojoj boji, a opet u nijansama spavače sobe. Ove će retro svjetiljke zasigurno osvojiti ljubitelje klasičnog stila koji nisu skloni simetriji. Dovoljno drugačije, a opet ne previše upečatljive u odnosu na ostatak sobe. Zašto baš izbor svjetiljki ne bi bio to po čemu ćete biti drugačiji? Lesnina, kreirajmo dom zajedno!